laže. Dakle, sad moram reći, laže. Ja sam potpisivao 100 puta. Zato što bi zvali iz Sabora moje suradnike, jel može ovo biti potpisano što prije? Može. Ali je uvijek stajalo kako treba. Stupa na snagu toliko dana od objave u Narodnim novinama. Dakle, nije nikada pisan točan datum. Koliko puta to moram ponoviti za ponavljače? Ovo je situacija u kojoj je napisano kad ima točno stupiti na snagu. Imali su od veljače mjeseca dovoljno vremena da to 10 puta izglasaju. I nisu. I u stvari nema nikakvog problema. Dakle, to samo trebalo prešutjeti i ići dalje. Ja od toga ne bi radio politiku. I nisam radio. Ali čovjek dolazi stalno po redu. Konstantno po ušima dobija. Ništa nije rekao točno. I čude mu se i njegov. To vam prvi put govorim. Dakle, inače ne komentiram šta govori njegov. Jer s tim ljudima ja razgovaram. Može, to naprosto ne dolazi u obzir. Imaš, dakle, rokove u kojima svatko mora odraditi svoj posao. Ti si ušao si Johnom u moj rok. Ne može, gubi se, makni se. Dakle, daj meni mojih 8 dana, ja ću ti potpisati odmah ako me o tome gospodin govori, ali namjerno vam ne govori sve, laže. Dakle, to se zove laž. Svjesno vam je to. Kada nazoveš i kažeš, čujte, stalo nam je da to prije, što prije bude objavljeno u Narodnim novinama. Ja rekao, ok, ako sam u Zagrebu, uvijek potpišem. 100 puta, 200 puta. Ali ova vrsta nasilja ne. I što više pričamo o tome, ljudima je sve jasnije s kakvim darom se sad se neki počeli pitati što će biti